8 sati, evo 46 minuta. Još jednom da ponovim, pred nama je lepi sunčan dan. Gospodin Venelin Stajkov, paraglajderista, paramotorista, čovjek koji se bavi različitim sportovima i između ostalog i svetski rekorder, ali o tome ćemo kasnije. I ovde gosta, inače domaćin. Nenad Stanković Kenda, takođe paraglederista i paramotorista, ali ovdašnji Niški. Dobro jutro i dobrodošli. Gospodine Stanković, ajde da krenemo sa vama. Povod za ovo naše današnje druženje u jutarnjem programu je nešto što se juče dešavalo u Malči na, kako da ga nazovem, na poligonu Safari kluba, gde se okupilo onako, pa mogu da kažem, čitava jugoistočna Evropa bezmalo. Tako? Pa da, došlo je ovako. Imali smo inače takozvani paramotor Safari Challenge kao prvu i osnovnu zamisao da se spoji paramotor kao letenje, kao sport i viteške discipline. Bacanje sekira, noževa i gađanje lukom i strelom. I puškom. I puškom. Puška je organizator, poklon organizatora. Znači, ta disciplina je uvrštena u disciplinu. Znači, napravljen pravilnik tih igara. Znači, nije to slučajno smo se skupili i tako dalje. Napravili smo pravilnik tih igara. Bili su Slovenci, došlo je 8 Slovenaca, 1 Hrvat i 1 iz Bosne i Hercegovine. Došlo je 6 pilota iz Bugarske i iz Srbije smo bili nas 4. I 1 Makedonac. I 1 Makedonac. Njega ne smo da zaboravimo. Cela bivša Jugoslavija plus Bugarska. Povod je bio da napravimo jedan mali seminar i razmenu iskustva u bezbednom rukovanju paramotorom. Kako na zemlji, tako i osnove da najiskusniji, kao što je Venelin, prikažu svoje mišljenje o tome kako da bezbedno rukujemo sa paramotorom. Svi ti piloti već rukuju, već znaju kako se to radi, ali nekome se ponekad neka greška izmakne kontroli pa dođe do povrede. Da ne bi bilo, da bi se ustanovilo u stvari sutradan u obuci, u edukaciji ostalih pilota, jer mi smo sad recimo neki začetak, da bi mogli da nastavimo sa edukacijom, mi smo morali da ustanovimo gde se mi nalazimo svi skupa tu negde na Balkanu, koliko iskustva, koliko su različite naše iskustva. Jer ako se... Krenuli su snimci koje je naša kamera zabeležila juče u Malči. Ovo je najpre kako izgleda, znači otprilike poligon. Sada će se vidjeti i svi učesnici. Ajde za ljude koji ne znaju šta je. Pretpostavljam da svi u Nišu znaju šta je paragliding. Faktički, oni padobrani koji lete iznad grada, tačnije iznad Niške banje najčešće. Šta je sad paramotor? Paramotor je... Isto to, samo sa motorom? Isto to, samo sa motorom, samo što je drugačija koncepcija glajdera. Znači, drugačiji je sašiven glajder, specijalno sašiven za paramotor. Paramotor ima veću samostalnost od paraglajdera. Motor se nalazi na leđima? Motor se nalazi na leđima. Težine kompletnog sistema ide od 18 do 25 kg prazan bez benzina. Dobro, malo je čudno bilo juče. Svi ste vi letači, piloti, padobranci, da tako kažem, a juče ste imali prilike da se oprobate i u gađanju lukom i strelom. Gospodin Vlasta Stanojević je tu bio kao instruktor i organizator i domaćin. Gospodin Stajkov, vi ste, rekoh, svetski rekorder, ali u letenju paraglajderom, odnosno paramotorom. Evo, videli smo sad baš u GPK-u jedan motor. Kako se vama svidelo ovo jučerašnje дружење? Да, благодаря ви. Много интересно беше за нас това събитие, което организира Кенда, да дойдем и с нагласата, че основно ще е летене, а всъщност тези дисциплини, това развлечение, което ни предоставя възможност, е интересно и полезно за всеки човек, да кажа и за всеки мъж, защото той е хубаво да си
видим колко сме сръчни, колко сме изкусни в други неща. То не е само летение да летим. Всеки човек в живота си трябва да има и други умения, които не знаеш кога ще ти потребват, но са полезни да ги имаш, да се изпробваш. Je li vas iznenadio neko od kolega da je ispalo, da niste znali da je tako dobar u, ne znam, bacanju noža ili je se istakao neko? Ако не беше това събитие, нямаше да се изпробваме. И видяхме, че всеки се справя. По-лошо, по-добре. Интересно беше. Dobro, bitno da je bilo lepo. Kažite mi, paragliding je uopšte sport, a paramotor kao već neke drugi stepen toga. U Nišu i u Srbiji prisutan nekih zadnjih 10, 15, možda 20 godina. Kakva je situacija u Bugarskoj? Подобна е ситуацията. Аз само съм така забелязал, че все пак при нас доста повече хора летят. Доста повече. Много повече бих казал. Защото ако сме сега 7 милиона... Znači, koje smo predvideli za ovaj razgovor, da vidimo kako uopšte izgleda letenje paramotorom. Evo, sad gledamo snimke koje je naš gost Nenad Stanković načinio. Ovo je postavljeno u Sloveniji, tako? To su ti, znači, paramotori. To izgleda tako isto i u Bugarskoj i u Sloveniji. Apsolutno, навсякъде. Ko je izmislio uopšte ovaj sport, ako se može? Je li ovo sport ili hobi? Šta je ovo? Pa to je već sport. Хоби. Спорт за някои хора, които имат амбиции да се състезават. За мене е едно приятно, полезно, интересно хоби, което винаги казвам, не е екстремен спорт. Koliko visoko može da se odleti ovako? С мотор аз съм стигал до 5514 метра високо, което е националния българския рекорд за височина, за висина. A poleće se sa brda kao svi paraglideri ili nije bitno? Но това не е нормално летение. Това е специално се подготвих да направя един височинен рекорд. Нормално се лета ниско. Може да летиш докосвайки тревата и нормално се лети на 50, 100 метра, 200, 300 метра. По-високо не е интересно. Nije interesantno. Да, защото параглайдер е нещо, което лети бавно. Той лети със скорост него 40 км в час. Бавно лети. И то е интересно да гледаш подробностите, да гледаш хората, пейзажа, отдолу, да виждаш подробностите, малките неща. Sad vi ispadoste, umjesto da ispadnete sportisti, vi ispadoste turisti. Znači, vi onako letite gore polako i razgledate okolinu. Može da se karakteriše kao sport ako se takmičimo u nečemu. Dobro, ali u čemu ovde možete da se takmičite? U daljini doleta, u visini, u čemu? Možemo da izmišljamo šta hoćemo, znači nema problema. Takmičenje je stvar da se opet sretnemo i da opet razmenimo neka iskustva. Ja sam zato hteo da povežem paramotor kao letenje i viteške discipline za koje su bili veoma zainteresovani kod nas. Inače je paramotor vrlo zahtevna tehnička disciplina. Znači, moraš da si taj. Moraš stvarno da voliš to. Znači, nema slučajnih prolaznika u tom, da li hobiju, da li sportu, kako god da ga nazovemo. Znači, nema slučajnih prolaznika. Dođem malo da letim, pa ću da probam. Ovo deluje jednostavno, padobran je na travi, čovek se zaleti, motor ga gura, poleti i leti. Šta je, da tako kažem, caka? Pretpostavljam da nije baš to toliko bezbedno kao što ovdje izgleda. Pa, pošto je stvar tehnike, a tehnika se uči, caka, kao što si lepo naveo, je tome da osetiš da te motor gura. Znači, ti treba da prepustiš da te motor gura. Ali zar padobran ne koči? Ne koči padobran zato što ima finesu i fabrički je napravljen da leti
određenom brzinom, a ti kad mu poremetiš tu brzinom guranjem, ti ćeš da poletiš. Isto kao kod aviona. Znači, avion bi po ravnoj pisti, bez sile uzgona, ako mu ne daš palicu na gore, a imaš određeno ubrzanje, ne bi poleteo, ne bi išao. Dobro, faktički paragliding, onaj običan, padobran je skoro isti, je li tako? Samo što onda morate da se zaletite... Padobran ima manju finesu, čak i manju kvadraturu sad, ovi novi padobrani. Ali vam je potrebno brdo da biste poleteli. Za paragliding je potrebno brdo. Nama ne treba brdo, imamo ravan teren. Ne treba nam čak ni mala nizbrdica. Sa najravnijeg terena polećemo. To je prednost. Jesu li potrebne neke dozvole, ne znam, pretpostavljam da ne može baš svako da sad ima travnjak ispred dvorišta, ajde kupi paramotor i ajde malo da letim iznad grada. Pa, kako je u Bugarskoj rešeno da pitamo prvo, pošto znam kako je kod nas. Всеки пилот и на парапланер, и на мотопарапланер, който лети, минава курс при опитни инструктори, които му предават знания както за техническата страна на летенето, как да излита, да лети и да каца, така и къде може и къде не. В България е много свободно летенето. Това е един клас ултралеки летателни апарати. Те не са като авионите, не са като самолетите, може да летят много свободно, не се изисква разрешение или заявка за полет. Но има ограничение. Vi ste iz Sofije. Да, близо до София. Dobro. I možete da se popnete i da letite И iznad да Sofije. летиме. I niko vam ništa neće. Не над София. Значи, това научава човек да не лети над населени места, над летища и в районите на летищата, където има контролирана зона, се казва. Letišta su aerodromi, ili tako? Аеродроми. Значи, да не се бъркаме с големите самолети и да им пречим, защото ние сме практически неподвижни за тях. Ние летим с 40 км в час, те летят с 300 и 500 и повече. Така че... A jel može da se desi da, ne znam, paraglider ode malo više nego što treba, pa da smeta avionima, helikopterima? Jel imate neko ograničenje da se kaže normalna visina? Да. Koliko smete da idete? До 300 метра. До 300 метра е Ж-зона. Тя е разделена на... Г-зона. Г, да. Г-зона. Това е неконтролирано въздушно пространство, в което ние можем да летим без някакви специални дозволи. Znači, bilo gde po Bugarskoj. A kod nas? Pa i kod nas je tako, samo što u Srbiji nema 500 paragliderista, nema 50 paramotorista i onda kad ja tu poletim kod Niške banje, onda sam onako usamljen. Само той е във въздуха. Samo ja sam u vazduhu. Pa jel ima neko I još u Nišu da leti? ako dođe neki gost, eto, da napravimo neki let. Ima tu još momaka koji lete nešto, vuku neke reklame iznad grada i tako dalje. To je neozbiljno, mislim, letiti iznad grada. Ja sam već u jednoj vašoj emisiji predočio koje su opasnosti letenja iznad grada. Leti se obično u reklamne svrhe, što je totalno nepotrebno da se... Nema potrebe za tim. Veći rizik nego korist. Veći rizik nego bilo šta, znači... Dobro, ali koliko recimo ljudi u Nišu se bavi uopšte tim sportom? Ima li zvanično nekog kluba ili evo sad nas ljudi gledaju, pretpostavljam da je neko možda i zainteresovan. Koliko košta krilo, odnosno, kako se zove, padobran? Koliko košta motor? Koliko košta uopšte da neko počne amaterski da se bavi ovim sportom? Pa, Osnovno. osnovno. Pa, nov motor košta oko 4300 evra, 4500 evra, dobar, znači motor. Odmah da kažem da to nije motor od kosilice za travu pa malo preuređen ili od motorne testere pa malo stavljen drugi karburator ili nešto. To su motori specijalno napravljeni za paramotor, znači nema nikakve, da kažem, buđevine.
Leki mošten. Nema eksperimentisanja sa tim. To se već zna koji su motori u upotrebi, čiji su proizvođači i verovatno svako ima svoj izvor koliko šta košta. Dobro, ja sam siguran da u Nišu ima majstora koji sigurno umeju da naprave bolji motor nego... Ja nisam siguran da ima u Nišu majstora koji bi mogli da naprave takav motor. Pa čak i da se skupe petorica. Najboljih majstora. Nema šanse. Znam da naši majstori i Ferrari bi mogli da unaprede. Mogli bi... Parametri će se leki, mnogo leki i mnogo mošten. Motor mora da bude lagan i da ima veliku snagu. Ajde da čujemo kako su izjave nekih drugih ljudi koji su bili juče gore. Meni je samo žao što su Slovenci morali jutros da se vrate kući, trebalo i oni da budu u našem studiju. Ajde da čujemo šta nam je rekao Makedonac Goce Terzioski i naravno organizator Vlasta Stanojević. Pa poput paraglidinga se bave već duge godine, ima dosta njih, a pa sigurno po klubovima ima i nad 150 ljudi, a paramotorima sve ove godine oko 10-15 nas obožavaju to isto suprotno od slobodnog letenja, bave se i paramotorima. Ima li nekih terena dole i kako uopšte, kakve organizacije? Da li postoje klubovi, da li postoje takmičenja? Pa postoje, kako da ne, ja od sve što sam u ovih 17 godina prošao u svim ovim evropskim zemljama i sve te stvari, ako pričamo o paramotorima, boljih terena od Ohridskog jezera za paramotor ne postoji. Non stop je južna tendencija, po 12 sata se može da se leti, nezavisno od termike, od slobodnog letenja i te stvari, pričamo za paramotorima, ima idealne uslove, a za slobodnog letenja u paraglidingu, isto planine su u Makedoniji poznate po tome, imamo naše Kruševo, gde se održavaju svetski i evropski kupovi, više ne samo naši, nego i sa svetskih strana, dolaze Evropljani, Litvanija, ove godine je bilo dosta toga što se može za primjer navesti Litvanija i ove ruske kupove, tako da imamo prelepe planine baš za taj sport. Kažete mi, danas i sutra ćete ovde imati priliku da probate i pucanje, da probate i gađanje noževima, ali i da napravite jednu asocijaciju, da tako kažem, balkanskih klubova. Paramotorista. Mislite li da je to dobra ideja? Ja mislim da druženje ipak nije sport koliko što je sport, nego ljudi da se sretne. Ja sam ti u Nišu ovde, na Nišku banju, čini mi se bar najmanje jedno 10 godina bio na takmičenje u Nišku banju, u precizno slećenje, tako da sa svih strana ljudi što su bili, to nije neki, mislim, razlog da ne produže, da se duže, ne samo u paraglidingu, nego i paramotornom letenju. Što se tiče to što smo se danas sakupili, ovo je nešto novo, interesantno, isto ekstremno. Baš je dobar spoj što se može navesti oko... Ljudi moraju sve da probaju, a najviše ono druženje da se posle toliko godina opet sretnu na jedno isto mesto ili nezavisno gde. Danas se u Nišu održi seminar, odnosno susret paramotorista. Ljudi su došli iz Slovenije, Bugarske, Makedonije i širom Srbije, nekoliko takmičara ima i naših. I organizovali smo za njih team building na našem prostoru, strelištu u Malči. Oni će se danas takmičiti u nekoliko tih sportskih disciplina, pucaće iz vatrenog oružja, gađaće tomahavcima, lukom i strelom i još nekoliko sportskih disciplina, ako budemo stigli, uradit ćemo u toku dana. Naravno, oni će i taj svoj stručni deo uraditi seminar na osnovu tema koje su planirali da obrade i smatram da će biti zadovoljni bez obzira na ove tehničke probleme oko letenja. Dobro, zanimljivo je da se, čini mi se polako, onako, bivše Jugoslavije ili uopšte širimo priču na čitav Balkan u tim ekstremnim sportovima. Čini mi se da je to neka budućnost. Pa, misterija popularnosti ekstremnih sportova nije do kraja razjašnjena. Mi tu priču 20 godina uporno pokušavamo da plasiramo ovde na našim prostorima. Mislimo da se ona vrlo teško prima. Izgubili smo 20 godina, to je bila... Kenda.
niški paraglajderista i paramotorista, i Venelin Stajkov iz Sofije, iz mesta Banke pored Sofije, bugarski paraglajderista i paramotorista. Čuli smo, znači, iz razgovora sa gospodinom Terzioskim i sa Vlastitom Stanojevićem, da postoji neka inicijativa, pretpostavljam da ste juče i formirali tu, ili makar dogovorili tu asocijaciju balkanskih klubova. Šta bi to moglo da donese? To bi moglo da donese da se prvo sport razvije u bezbednijim uslovima, da ne dozvolimo da se svako razvija na neku svoju ruku, da ne skrene sport u neku drugu stranu, da se na bezbedan način omasovljava sport, odnosno hobi ili ljubav ka letenju, znači da edukujemo i mlade, da napravimo jednu asocijaciju koja nema nikakve političke niti internetske sfere, znači totalno ljubav prema sportu. Mi bismo napravili asocijaciju, znači Bugarska, Slovenija, Hrvatska, Makedonija i ostale zemlje bi se pridružile verovatno. Kao što postoji Evropska asocijacija ili svetska, tako bismo i napravili za paramotor. Jer paramotor guraju negde u neku levu ili desnu stranu, ne dozvoljavaju letenje, zabranjuju upotrebu terena i tako dalje. Znači, zašto da mi budemo negde bezvredni ili ponižavani kao grana sportska ili kao hobi, kad možemo se razvijemo u lepom jednom pravcu. I to bi omogućilo i takmičenja i turnire. To bi nam omogućilo da mi smo ti koji želimo da budemo pravosnažni. Znači, da letimo i da nikome ne smetamo. Postoje pravila svetska. Jasno. Gospodine Stajkov, vi ste imali prilike da se takmičite na evropskim, na svetskim prvenstvima. Rekao smo malo čas da ste nacionalni rekorder u dužini leta, je li tako? Da. I svetski rekorder, odnosno svetski šampion, automatski mu to dođe. Kako izgledaju ta takmičenja? U koje su to discipline? U čemu mogu paramotoristi да се takmiče? Измислени са по правила на ФАИ. ФАИ е световната организация, която ръководи този спорт и въздушните спортове изобщо. Дисциплините, например, са прецизно слетане. То е ясно. Да се излита, да се стартуе прецизно и да се каца прецизно. Също така има дисциплината на скорост. Кой ще развие максимална и минимална скорост. Като пролиташ една дистанция на максимална скорост, след това същата дистанция по права линия на минимална скорост. Който направи най-голяма разлика, той взима най-много точки от тая дисциплина. Скорост и бързина. Има Znači, jedno takmičenje što sporije da se leti и jedno što brže da se leti. Да. Много е интересна дисциплината навигация. Навигацията се дава маршрут в една голяма местност, 20-30 км наоколо, който трябва маршрут да се обиколи точно, да се следва маршрута, без отклонения, с посещаване на няколко точки, без GPS, по карта и компас, да се ориентираш, да познаваш, да четеш картата, да разпознаваш обектите на Земята и да ги обходиш в зададена последователност. Това нещо се контролира с регистриращ полета уред, GPS, който запаметява целият ти полет, но ти не го виждаш. Той се слага в кълъв, не можеш да го ползваш, той няма екран и ти можеш да летиш само с карта и компас и да се ориентираш, който мине за минимално време. Също така има друга дисциплина, освен навигация, то е и икономичност. С малко количество гориво, литър и половина, всички излитат с литър и половина. То стига обикновено за 15-20 минути и свършва бензина. И трябва да останеш дълго време, колкото се може по-дълго във въздуха. И да тражиш доволно велико траво да се спустиш нещо. Кацането е много лесно, не е необходима трева.
Кацането, който е изкусен, каца все едно, че да слезеш от тротуара на пътя. Една крачка и стъпваш на земята. Znači, bezbedno potpuno. Apsolutno. Ja se nadam da smo naše gledalce makar malo zaintrigirali i zainteresovali, makar one mlađe koji imaju ambicije da probaju još nešto ovako zanimljivo u životu. Hvala vam što ste bili gosti Niške televizije. Viđat ćemo se, nadam se, češće, možda opet u Nišu, možda negde kod vas u Bugarskoj, ako bude neke Може да prilike. летим заедно, защото в тандем може да се вземе втори човек и да се вдигне и да лети. To kad se malo budem podgojio, onako, kad budem sigurni da neću da odletim. Hvala vam najlepše. Hvala, prijatno. A mi idemo sad na